poštovani zastupnik Dražen Đurović. Izvolite. Hvala. Pa evo gospodine zastupniče, možda je s obzirom da postoji puno mitova oko tih fondova, možda evo u par crtica kratka demistifikacija. Dakle, ukupna procjena za 7-godišnje razdoblje ukoliko ostane usvojen sadašnji proračun je 13 milijardi eura, od čega sama Europska unija procjenjuje da bi Republika Hrvatska maksimalno mogla iskoristiti 10 milijardi eura. Kad se odbije 7-godišnja članarina Republike Hrvatske koja će iznositi između 3 i 3,5 milijarde eura, ostaje iznos između 6,5 i 7 milijardi eura dostupnih u tom 7-godišnjem razdoblju. Kad se odbije najoptimističnijih 20% udjela koji će u svim investicijama imati pravne osobe i oni koji će se javljati, to je ostaje oko 5 do 6,5 milijardi eura maksimalno u tom 7-godišnjem razdoblju. To je između 35 i 45 milijardi kuna maksimalno za 7-godišnje razdoblje dostupnih slobodnih sredstava koje bi zapravo mi kroz neke projekte mogli dobiti. To je podijeljeno na 7 godina, 5 do 6,5 milijardi kuna godišnje za razne infrastrukturne fondove. To je otprilike na razini 5% BDP-a Republike Hrvatske. Prema tome, mislim da je dobro da mi svi se slažemo o tome da će i za što? Za one projekte koji izravno neće donositi niti jedno jedino radno mjesto. Dakle, izravno niti jedno jedino. One će stvarati određene infrastrukturne društvene preduvjete za razvoj Republike Hrvatske, ali radno mjesto nijedno neće nastati iz nijednog od tih projekata. Prema tome, to će biti jedna od poluga razvoja Republike Hrvatske, ali mi svoj razvoj nećemo moći temeljiti niti se trebamo zanositi da će do razvoja Republike Hrvatske doći temeljem korištenja sredstava iz tih fondova. Hvala.